Uključite i počujte. Došlo je vrijeme za najzabavniji vikend u Porta Novi. Vikend mama, tata i beba koji je i ovoga puta obilježilo već tradicionalno dinamično natjecanje beba u puzanju. Pravila su jako oštra, sigurna sam da će biti i diskvalifikacija. Naime, ako se beba ustane i počne hodat, žao mi je, ali morat ćemo diskvalificirati. Šalim se malo, sve će to biti onako proć kao i svaka godina u jednom onako ležernom ozračju. Bebe su podijeljene u tri kategorije, starosne naravno, tako da svi otprilike imaju jednake mogućnosti za pobjedu. Kao i svaki put, nijedna beba neće otići praznih ruku. Pripremili smo puno nagrada, svi će uživati, svi će na kraju otići punih ruku i mislim se onako, dobro, ovi mali se neće sjećati, ali mamama i tatama će biti, ja mislim, sjajno. Pune su ruke, a puna su i srca, jer svi koji su svjedočili ovoj preslatkoj utrci nisu ostali ravnodušni. Bebe su puzale slobodnim stilom, a roditelji su ih mamili posebnim stvarima. Sredstva se nisu birala, pa se tako s druge strane moglo vidjeti svašta, od mobitela, igračaka do daljinskih upravljača. Evo, došli smo se ovdje zabaviti veliki i mali, jako je lijepo i pohvale svim organizatorima. Beba spremna za puzanje? Spremna je. Došla sam gledati bracu i seku kako puzaju. I hoćeš glasno navijati? Hoću. Evo, Mate je pobjedio. Koji ste puta ovdje na ovom natjecanju? Prvi put. Prvi put i odmah pobjeda. Jeste. Eto, kakav je dojam? Odličan, odličan. Kako vam se sviđa sve ovo? Super, odlično. Super, super, baš je lijepo i ono, zabavili smo se, evo i on je isto jako naspješen i sretan, jel da? Tako da, lijepo je, baš ugodno. Prijatelji su bili prošle godine, mi smo odlučili ove godine malo se zabaviti. Eto, prvi puta je odmah pobjeda. Pa da, volimo jako tatu. Kako vam je bilo? Pa super, nije mogao izdržati da ode kod tate, već je vikala tata. Gubile su se gumice, kretalo se u suprotnom smjeru, malo se i plakalo, no to nije važno. Važno je da su se svi dobro zabavili. Iako je lijepo sudjelovati, nećemo se lagati, lijepo je dobiti i nagradu. Prvo mjesto u svakoj kategoriji osigurao je Baby Center sa poklon bonom u vrijednosti od 100 eura, drugo mjesto Twister Fun Park, a treće Miller sa vrijednim poklon paketima. Bilo je super zanimljivo iskustvo. Nekom više, nekom manje. Pa dobra prilika da se evo, djecu pusti da vidimo ko brže puže. Dolazimo iz Jarmine, pa eto, put je bio uspavan, tako da vjerujem da će sad biti punom parom naprijed. Jeste iz Jarmine došli samo zbog ovog natjecanja? Da, ponijeli smo ekipu, rodbinu, pa čekamo njih da dođe. Prvi put smo ovdje, jako nam se sviđa, stvarno smo zadovoljni, sve je lijepo i puno djece. Također dodijeljene su i posebne nagrade poput one za najviše prijeđenih kilometara, koje su osigurali Mandis Farm i Helen Doran. A baš svi dobili su diplome i simbolične poklone Mandis Farma, Baby Mila, Baby Vite i Podravke. Vikend mama, tata i beba, što znači da naše posjetitelje očekuju prigodni popusti. S tim da moramo priznati da ovi popusti koje smo mi prikupili nisu samo isključivo za mame, tate i bebe, svako će se tu moći dobro proći sa ovim popustima koje su nam naši zakupnici dali. Puno popusta, malo puzanja i pregrš zabave. Dovelo nas je do kraja još jednog zabavnog vikenda u Porta Novi.